I nismo gotovi, dakle ovo će trajati još. Samo neka pazi šta radi. Ali dokad će to trajati? Ovo što do sada vidimo u posljednjih nekih 2 mjeseca, vi njemu da je on udbaš, on vama da ste ruski igrač. Samo malo. Koja ste televizija? N1. Tko je prvi počeo? Tko već godinu dana ignorira i bojkotira? Tko izbjegava zajedničke vijence? Tko je dao nalog svim svojim pašama, subašama i podsuknjašima i podrepašima da me kao bojkotiraju? Tko bojkotira bosansko-hercegovačke Hrvate? Tko je generala Gotovinu, Čermaka i da ih sad ne nabrajam, a trebao bih, nazvao udbaškim putlicama? Tko je to napravio? Tko govori da sam ja ruski agent u ratu? Da sam ja ruski agent. Ja sa Rusijom veze nemam. Kada je dolazio šef Gazproma u Zagreb, od mene je dobio šup kartu. Jer nije došao na redovan način. Dakle, lako ću vas s tim. I lako ću s tim prijetnjama. Ne bojim se ni Rusa, ni Ukrajinaca. Na ovoj razini niti se dam uvuću te jeftine spike. Rusi igraju svoju igru, oni su agresor u ovom ratu, a mi imamo na vlasti kliku koja aktivno radi protiv interesa hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ja sam prisegnuo i na njihovu zaštitu i za to ću politički poginuti ako treba.